Neke žene sanjaju o svijetu u kojemu je dovoljno reći ne. U kojem novac nije prepreka da spakiraju osnovno, prime dijete za ruku, napuste sve. Koliko samo često, koliko puno žena sanja o tom svijetu, mogućem novom početku, u kojemu riječi ne bole kao udarac, u kojemu oprosti ne znači do sljedećeg puta, u kojemu sustav nije spor, a podrška nedostupna. Tako zastanu, zatvore oči i barem nakratko nađu se u svijetu slobodnom, sigurnom, čistom, u kojemu milijuni drugih žena nisu prošle isto. O, kakav bi to bio svijet! Promijeni svijet, jedan za drugim.